Ja neću govoriti, budući da je kolega Baric rekao sve o GUP-u i o planovima aktualne gradske vlasti, koja ponekad barem stvara dojam da nešto planira. Znamo da od tih planova neće biti ništa. Međutim, ono što sam ja stavio kao točku na ovaj, na ovu sljedeću skupštinu, to je prije svega zaključak koji bi obvezivao gradonačelnika Tomaševića da poduzme sve mjere da se žurno otvori dom za starije Markuševac. Podsjetit ću, radi se o zgradi koju je sagradila bivša gradska uprava, koja je dobila uporabnu dozvolu prije nekih godinu i pol dana, i zamislite, aktualna gradska vlast na čelu sa Tomaševićem u godinu i pol dana ne uspijeva pustiti u rad dom za starije Markuševac. Kako sam danas čuo na odboru, skupštinskom odboru za socijalu, ne planiraju ga otvoriti praktički ni u sljedećih pola godine. Što je apsurdno, što je neoprostivo, i evo, ja se nadam da će gradska skupština usvojiti taj zaključak i obvezati gradonačelnika da napravi taj mali dio posla, da opremi i otvori dom. Zamislite kako bi ga on tek isprojektirao, otkupio zemljište, izgradio, dobio uporabnu dozvolu i pustio rad. Nikad. Možda bi trebao imati jedno desetak mandata da Tomašević sa svojom sposobnošću sagradi jedan takav objekt. Evo, to je jedna točka, i još jednom pozivam i podsjećam gradonačelnika na nužnost, budući da 20.000 naših sugrađana čeka mjesto u domu za starije. Na nužnost da se taj dom otvori. Nažalost, moram izraziti i žaljenje što jednostavno gradonačelnik nema vizije, i osim ovog doma koji je, naglašavam, sagradila bivša gradska uprava, nema niti kakve ideje, niti plana za izgradnju bilo kakvog novog smještajnog kapaciteta za starije i nemoćne. I ona druga točka dnevnog reda koju sam predložio, a za koju su me podržali 11 drugih gradskih zastupnika, među njima je gospodin Baric, jest odluka o komunalnom redu. Tamo ćemo ići sa amandmanom da grad Zagreb podzemne spremnike ne gradi samo u onom užoj gradskoj jezgri, nego ćemo predlagati amandmanom da se u svim dijelovima grada, ovisno o tehničkim uvjetima, o trošku grada, sagrade podzemni, polupodzemni ili nadzemni spremnici za otpad. Jer ne postoje u gradu Zagrebu građani prvog i drugog reda, nego su svi Zagrepčanke i Zagrepčani ravnopravni građani ovoga grada, i ne možemo dopustiti da ih Tomaševićeva vlast dijeli. Znači, ne možemo dopustiti da u odluci o komunalnom redu jasno stoji da će samo u jednom malom broju mjesnih odbora u užem središtu grada graditi se podzemni spremnici, a da u ostalim dijelovima se to prepušta građanima, odnosno suvlasnicima stanova, da si grade sami o svome trošku, a znamo da su to iznimno veliki novci. Prema tome, ako će grad graditi u užem centru grada podzemne spremnike, onda je njegova obveza i da u svim ostalim dijelovima grada, radilo se to o Sesvetama, Dubravi, Brezovici ili Črnomercu, želimo obvezati gradonačelnika i gradsku upravu da o trošku grada sagrade spremnike, ne uvjetujući, ovisno o tehničkim uvjetima, da li će oni biti podzemni, polupodzemni ili nadzemni spremnici, a sukladno, naravno, i propisima o izgradnji. Evo, toliko.